U nastavku studija uživo razgovaramo o hrvatskom gospodarstvu. Drago mi je da u našem programu mogu pozdraviti gospođu Marinu Tkalec sa Ekonomskog instituta u Zagrebu. Dobar dan, dobro nam došli. Ekonomski institut objavljuje nekoliko indeksa kojima pokazuje i prati trendove u hrvatskom gospodarstvu. Jedan od njih je ovi indeks. O čemu je riječ, koje on parametre uzima u obzir? Dakle, ovi je, znači, je akronim za Online Vacancy Index, odnosno za indeks slobodnih radnih mjesta koji su objavljeni online. Dakle, mi imamo suradnju sa najvećim portalom za traženje poslova, Samo i posao, od kojih mi zapravo svaki mjesec dobijemo informacije o novim oglasima za radna mjesta. I posljednje je objavljeni redovni ovi indeks pokazao jedan trend koji, čini mi se, najviše pozornosti u javnosti izazvao, a vezan je za situaciju u istočnom dijelu Hrvatske, u Slavoniji. Naime, tamo potražnja za radnicima pada. Tako je. Znači, moram samo naglasiti da je ovi zapravo jedini indeks koji nama daje onako najbolju pravovremenu informaciju o nekakvom stanju u ekonomiji. Dakle, mi smo već 1. veljače imali informacije za stanje u siječnju. Dakle, samo sa jednim danom zakašnjenja već imam informacije. Dakle, to su najnovije informacije koje možemo dobiti. I sad, ovi je do sada pokazivao da istočna Hrvatska najmanji doprinos ima rastu oglasa tim radnim mjestima, odnosno potražnje za radom. Međutim, ovaj za siječanje je već sad pokazao da je taj doprinos ipak negativan. Čini se da ono što svi znamo, da istočna Hrvatska doživljava depopulaciju, migracije koje idu i prema van, prema zemljama Europske unije, ali i prema drugim dijelovima Hrvatske. Znači, prvenstveno se tu odnosi na neki kontinentalni dio, na središnji dio, na glavni grad. Ali čini se da sada ulazi i onaj efekt, znači prvo vam odlaze radnici, pa vam nedostaje radnika i pojačavate potražnju za radom, ali čini se da se sada već smanjuje i samo tržište. Pa i onda samim time posljedično vama i potražnja za radom se onda smanjuje, što se onda opet vidi na našem indeksu, dakle objavljuje se ipak nešto manje oglasa. Taj negativni, znači, doprinos, znači da se traži, ispravite me, da se traži manje radnika nego u prethodnom razdoblju, nekom ukupnom broju, možemo tumačiti i na način da oni koji bi trebali biti nosioci gospodarskog života, poduzetnici kao takvi, odustaju od Slavonije. Da, mislim, vi sigurno znate da u nekom ekonomskom smislu da istok Hrvatske zaostaje već duže. I čak i, recimo, u ove vrijeme, ove dugačke naše recesije, šestogodišnje recesije, vi ste relativno brzo imali cijelu Jadransku Hrvatsku koja se ipak oporavljala ili donekle preživljavala od neke inozemne potražnje, od turista. Imate ovaj cijeli središnji dio koji konvergira Zagrebu, koji zapravo je neko političko, ekonomsko središte Hrvatske, ako hoćete, i administrativno, institucionalno, koje će uvijek generirati određena radna mjesta. Istok nema ni inozemnu potražnju, nema ni ovu privilegiju glavnog grada, i ono što zapravo ostaje je neka poduzetnička aktivnost i je neki rad. I dokle god vi imate ekonomsku politiku koja zapravo preferira rentu u odnosu na sam rad, dakle i u smislu porezne politike, i dokle god imate neke prepreke u uspješnom poslovanju, vrlo teško da će se istok Hrvatske i moći oporaviti. Pojasnite nam laičkim što znači da hrvatska gospodarska politika preferira rentu u odnosu na rad u konkretnim područjima, recimo to tako, gdje država utječe? Pa, recimo, sigurno znate kolike su nam porezne stope na dohodak od rada. One su vrlo visoke, za razliku od toga imamo vrlo, vrlo nisko porezno opterećenje na rentu, dakle, na nekretnine, na iznajmljivanje, na dohodak od kapitala i tome slično. Dakle, visoki su porezi na rad, čime se destimulira rad, dok istovremeno imate nisko porezno opterećenje na kapital. Na taj način zapravo implicitno možete reći da postoje određene preferencije u smislu porezne politike. Što se tiče nekog poslovanja, znamo da Hrvatska tu dosta loše stoji, rade se tu neki pomaci, ali naravno da će onaj najranjiviji dio gospodarstva to najjače i osjetiti. I to je ono što se događa u istočnoj Hrvatskoj. Je li kasno u ovom trenutku za neku državnu intervenciju kroz neke politike? A ako uopće nije kasno, što bi se uopće sad moglo napraviti? Problem je tu jako dubok. Istočna Hrvatska nije ovo prvi put da ona ima problema i sa depopulacijom i sa nekim ekonomskim zaostajanjem. To su neki duboki povijesni problemi na koje se naravno može djelovati, ali to podrazumijeva naravno i neke duboke promjene i zapravo dugoročne ciljeve, što naravno ne znači da vlada ne bi trebala raditi na tome, ali to je jedan ipak malo veći napredak. Još jedan indeks, još jedan negativni
pokazatelj, čini mi se, to je CEZI. Iako je naš BDP i dalje u trendu rasta, taj rast se usporava, ali jedna od sastavnica toga je iskazala dramatično negativni broj u posljednjoj analizi, a to je industrijska proizvodnja. Da, dakle, Ekonomski institut je još negdje tijekom 2011. i 2012. godine razvijao taj indeks. Ideja je bila da ranije dobijemo neku informaciju o stanju ciklusa, dakle o bruto domaćem proizvodu. Mi znamo da ćemo mi informacije za zadnji kvartal 2018. dobiti tek kroz neka dva tjedna. Dakle, imamo dva mjeseca nakon što je ciklus završio. Sa našim CEZ indeksom mi informaciju dobijemo dva mjeseca nakon mjeseca kojeg promatramo. Odnosno, za cijeli kvartal, mi smo sada početkom veljače, dobili nekakav izračun. I sad, indeks je naravno, on je statistička procjena, on dolazi s nekom pogreškom, službenu statistiku će naravno dati Državni zavod za statistiku, ali može nam ipak dati neku indikaciju smjera. Kao što ste vi rekli, neka godišnja stopa rasta BDP-a, ona je pozitivna, naravno 2018. će završiti pozitivno, vjerojatno negdje oko 2,6-2,7% rasta BDP-a. Ali ono što je zanimljivo je taj četvrti kvartal, u kojem mi već u listopadu i studenom vidimo neku blagu stagnaciju, to je doduše u razini možda i statističke pogreške, ali prosinac je značajni pad. I naš indeks koji se sastoji od nekoliko pokazatelja zapravo pokazao da je industrijska proizvodnja ta koja je dala taj negativan doprinos indeksu. Imamo i dalje robustan, vrlo pozitivan rast trgovine na malo koja odražava neku domaću potražnju. Imamo i ovaj inozemni dio što se tiče usluga, dakle imamo rast turizma, ali industrijska proizvodnja je u prosincu pala 6,7%. S obzirom na volatilnost, recimo to tako, turističkog sektora, s obzirom na to da osobna potrošnja vrlo često ima i u sebi sastavnice koje nemaju veze sa klasičnom ekonomskom logikom, recimo to tako, koliko je važan taj pokazatelj industrijske proizvodnje koja usporava? Industrijska proizvodnja je važna i kod našeg izračuna BDP-a. Govorim sad za državu, za vladu, za društvo, za sve one koji moraju reagirati na temelju pokazatelja. Da, ono što je dosta važno kod industrijske proizvodnje, što se već može vidjeti, da se ona odražava jako na naš robni izvoz. To je ono kemijska industrija, to su strojevi, to je farmaceutska industrija i neki pokazatelji se tu već vidi da je nama robni izvoz bio nešto slabiji u tim segmentima. U studenom za prosinac još nema podataka. I ako idete gledat po zemljama, naša najveća tri trgovinska partnera su dakle Italija, Njemačka, Slovenija, možete vidjeti da je taj robni izvoz prema Italiji i Njemačkoj ipak imao neki pad krajem godine. Koliko je to trend koji se nastavlja? Koliko to može biti neka deformacija samo u prosincu? Industrijska proizvodnja tradicionalno u Hrvatskoj je jako volatilna. Znači, to je jedna vremenska serija koja zaista skače iz ekstrema u ekstrem. U ovom slučaju teško je reći, ona sad pada već nekoliko mjeseci za redom, tako da ne bi rekla sad da je to samo znak nekih tipičnih oscilacija koje ona ipak ima. Do nekog malog pomaka se dogodilo. Sad pitanje je koliki će to utjecaj imati i na sam BDP. Na neto izvoz će imati blago negativni utjecaj, a sveukupno zbrojeno, naravno, na razini godišnjeg BDP-a će možda vrlo, vrlo blago smanjiti stopu rasta. E sad da pojasnim isto tako, naša tri najveća vanjsko-trgovinska partnera, Njemačka, odnosno redoslijedom Italija, Njemačka, Slovenija, gotovo na njih odlazi, usudio bi se reći, većina našeg izvoza, su prilično loše perspektivi. Italija je već ušla u tehničku recesiju, procjena slovenskog i njemačkog BDP-a je spuštena za sljedeću godinu na rast od svega 1%. Što će to onda donijeti Hrvatskoj? Dakle, što se tiče Italije, dobro, ona već je zapravo u toj recesiji, kao što ste rekli. Ja očekujem da će i u prosincu, kad izađu ti podaci o robnom izvozu, da ćemo prema Italiji ipak tu vidjeti na razini u odnosu na prethodni mjesec mali pad na godišnje. Mislim da će dalje ostati pozitivno. Što se tiče Njemačke, ona je tehnički opet izbjegla recesiju, mogli bismo reći. Ali Slovenija, za 2018. se procjenjuje da će zapravo imati dosta visoku stopu rasta. To je 4,4%. Naše uvjete, to je dosta pozitivno. Za 1% bod, ako se ne vram, već procjena pada u 19. Procjena nešto pada. Mislim, padaju svim članicama eurozone, nešto padaju procjene, indikatori nisu naročito povoljni.
ali čini se da će ipak najveći utjecaj na naš robni izvoz ipak imati Italija. Što to onda sve znači po podacima i procjenama kojima u ovom trenutku raspolažemo za hrvatsko gospodarstvo u 2019. i 2020. Vi kad pitate ministra, prije svega ministra financija, onda vam oni uvijek ponosno kažu da li naša procjena rasta BDP-a i dalje ostaje otprilike na istoj razini za sve te sljedeće godine, prešućujući nam pritom da ove zemlje koje sada imaju usporavanje su imale daleko veći skok u ovim godinama postrecesijskim u kojima smo mi jedva održavali ovu razinu rasta. Pa nam se onda možda iz naše perspektive čini da to što se tamo događa neće utjecati na nas. Pa ako recimo pogledate od 2015. na ovamo, znači to je nama zapravo prva godina kada nismo bili u recesiji koja je kod nas trajala 6 godina, naše baš kvartalne stope rasta u odnosu na prethodni kvartal, te kratkoročne stope, su dosta robusne u odnosu na ove dvije velike zemlje. Znači mi smo tu na nekih 0,7% u prosjeku do kraja 2018. godine. Istovremeno Italija i Njemačka su na 0,3-0,4%. I čini se da smo mi zaista platili tu cijenu te dugačke recesije koja je trajala čak 6 godina. Istovremeno su i Italija i Njemačka i eurozona imale dvije kratke recesije, 2008. odnosno 2009. i 2012. dok smo mi punih 6 godina bili u recesiji. Mi smo to zaokružili. Mi smo imali jako, jako dubok pad za razliku od njih. I naš rast nakon te naše recesije zaista je robustniji, on je uvjerljiviji. Tako da, naravno, na nas će utjecati okruženje u eurozoni, prvenstveno kod naših trgovinskih partnera, ali u puno manjoj mjeri nego što će to biti kod njih. Možemo li to tumačiti da je u toj šestogodišnjoj recesiji zapravo, da tako kažem, je preživjelo samo ono najčvršće, najjače, najsnažnije što je moglo u našem gospodarstvu? Da, moglo bi se to čak i tako gledati. Što je, naravno, možete gledati s strane pozitivno, ali naravno i loše. Nama trebaju i oni koji nisu najotporniji. U svim tim okolnostima, koji savjet struka može dati vladi s obzirom na trendove koji se valjaju među našim trgovinskim partnerima unutar Europske unije, unutar eurozone? Pa ovako, ekonomija nikad nije konstantna. Nju obilježavaju ciklusi, malo rastemo, malo padamo. Mi smo članica Europske unije. Mi zapravo se sve više sinkroniziramo s ciklusom, što je bila ideja. Znači moramo više izvoziti, time smo i više ovisni o našim izvozničkim tržištima, više ih pratimo, to ima naravno i neke dobre strane. Kada oni rastu, rast ćemo i mi. Kada oni padaju, malo ćemo i mi padati. I u tom smislu treba shvatiti da je ovo kratkoročno. Mislim da se upravo to nama dogodilo u onoj velikoj recesiji, što mi kada je to krenulo, mi smo mislili da će to trajati jako dugo, mi nismo imali dovoljno fiskalnog prostora da država zapravo onda uskoči sa svojom potrošnjom i tu smo onda upali u taj jedan zapravo začarani krug. Ali ako država ima dovoljno fiskalnog prostora, meni se čini da sada ima, smanjujemo javni dug, zamjenjujemo visoke kamatne stope nižima, država je ta koja u ovom trenutku, kod ove neke kratkoročne fluktuacije kod naših zemalja partnera, može uskočiti sa svojom potrošnjom, tako da ipak vodi jednu ekspanzivniju fiskalnu politiku, da zaista ne bi uopće došli do nikakvog značajnijeg zaostajanja rasta. U tom slučaju zapravo onda kada se spominju najave, indikacije nekog novog recesijskog vala, ne očekujete da bi to moglo biti išta sumjerljivo u onom valu 2008. pa onda ne znam kad ćemo proglasiti ovoga formalni kraj te krize? Pa čini mi se da su očekivanja tu jako, jako važna. Znači, očekivanja su važna su i kod tih izvoznika, i kod poduzetnika, i kod pružatelja usluga, kod samih potrošača. Jako je zapravo važno u ekonomiji da imate neka pozitivna očekivanja. Ili ako već jeste u nekom negativnom ciklusu, vi morate znati da je to ciklus, da će se ono krenuti, da iza ugla dolazi ekonomski rast. I to dovodi do jednog povjerenja, do jednog optimizma koji zasigurno onda utiče. Kad gledamo gospodarsku povijest Hrvatske od proglašenja neovisnosti na ovom, dakle mi smo imali najprije jedno ratno gospodarstvo koje je teško da bi se moglo tumačiti doslovno na nekim klasičnim pravilima koja se primjenjuju na druga tržišta, pa smo imali onaj rast kroz 2000-te, vezano za očekivanja, recesiju smo dočekali ne znajući što ona sve skupa može značiti i mora značiti. Jesu li gospodarstvenici sada u mogućnosti drugčije reagirati na taj novi val, upravo zahvaljujući iskustvu ove velike recesije? Iskustvo je neprocjenjivo. U svakom tom ciklusu, mislim, to svatko od nas i životno zna, u onim trenucima kada vam je teško, tu učite i tu onda rastete. Zato i ta ciklika dolazi, da nakon tog nekog pada dolazi rast. Ja mislim da smo mi strahovito puno naučili iz ove uzlazne faze
koja je dugo trajala i onda opet iz ove dugoročne recesije imamo novi moment, članice smo Europske unije, mi imamo sad izvoznike koji će možda sad i s ovim malim problemima u Italiji shvatiti da trebaju diverzificirati svoja izvozna tržišta tako da ne bi bili suviše ovisni o samo jednom tržištu. Za kraj da se vratimo na ono s čime smo počeli, to je tržište radne snage. Koliko je u ovom trenutku velik problem za Hrvatsku može predstavljati ili već predstavlja činjenica da u situaciji u kojoj smo u Europskoj uniji, a zamjeru recimo gospodarski život u Slavoniji, opada ljudski potencijal kojim raspolaže hrvatsko gospodarstvo. Najbolji odlaze. Da, najbolji odlaze. To nismo prva zemlja koja se to dogodilo. U čitavoj Europskoj uniji sa svakim novim pristupanjem odlazili su najbolji, odlazili su najmlađi. To je nešto što je neizostavno, uvijek će se ići tamo gdje je bolje. Jedino što mi možemo napraviti je dakle poboljšati te uvjete rada i uvjete poslovanja da bismo privukli ili nazad te koji su otišli ili neke druge. Gospođo Kalec, hvala vam na gostovanju. Hvala vama.